Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Javna ustanova Ratkovićeve večeri poezije, kao što ste rekli, svake godine, evo već tradicionalno, obilježava Svjetski dan knjige i autorskih prava po sloganom, pod istim sloganom. Dakle, svake godine dobre knjige, dobri prijatelji. Jasno je zbog čega dobre knjige, dobri prijatelji, jer ono kao što je već neko rekao, najveći izum na svijetu je knjiga i čitanje. Ove godine u saradnji sa nevladinim udruženjem Klub kulture, sa nevladinom organizacijom Romski klub kulture i omladinskim klubom Bijelo polje, organizujemo program posvećen knjizi i čitanju. Dakle, fokus stavljamo na mlade stvaraoce, na mlade ljude na kojima i svijet ostaje, i sa namjerom da ih uvedemo u svijet literature, u svijet knjige, u svijet čitanja, da ih na neki način, eto tako da se izrazim, da ih primamimo jeli u institucije kulture, da što više posjećuju kulturna dešavanja. I ja se nadam da ćemo u tome i uspjeti. Naravno, ne samo kroz ovu manifestaciju, nego i kroz razne manifestacije druge koje organizujemo tokom godine. Eto i na kraju možda nekakva poruka da u ovo vrijeme kad materijalno nadvladava duhovno, da poručim ljudima da je duhovno bogatstvo mnogo važnije i mnogo veće od materijalnog i treba se naravno vratiti pravim vrijednostima kroz knjigu i čitanje. Pomenuli ste eto slogan dobre knjige, dobri prijatelji. Negdje se čini da se upravo u ovom negdje teškom i kriznom vremenu, kada smo negdje svi bili pomalo uplašeni, čini se i dalje smo, knjiga možda i pokazala i još jednom potvrdila kao najbolji prijatelj. Pa, knjizi se ne može ništa. Mogu biti ratovi, mogu biti pandemije, mogu biti katastrofe razne, ali knjiga ostaje i knjiga ostaje uz čovjeka. Dakle, možemo se družiti sa knjigom i u izolaciji i u nekakvom atomskom skloništu i ne znam, u avionu, u brodu, autobusu i tako dalje. Tako da svakako u svako doba i u svako vrijeme je aktuelno čitanje knjige. Eto, pomenuli ste da ste posebno ove godine fokusirani na mlade, da ste veliki broj mladih uključili u današnji program. Negdje često govorimo o tome da mladi se manje čitaju, neki se možda ne bi složili sa tim, neko da čuva vaše mišljenje, jedna neka je da kažem poruka mladima. Pa ja se ne slažem sa tim da u ovo vrijeme mladi ne čitaju. U svim vremenima se čitalo isto. Dobrih čitalaca je uvijek bilo malo. Dobrih konzumenata umjetničkog dijela je malo. Malo je ljudi koji razumiju umjetnost i zbog toga se nama uvijek čini da u stvari mi žalimo za nekim prošlim vremenom, kad kažemo mi stariji, kad kažemo sad se manje čita u odnosu kad smo mi bili mladi. Nije tako, nego mi u stvari žalimo za onim vremenom koje je prošlo. Dobar dan, moje ime je Emilija Joksimović, učenica sam prvog razreda srednje stručne škole, ujedno i član omladinskog kluba. Omladinski klub zajedno sa javnom ustanovom Ratkovića večeri poezije danas obilježava Svjetski dan knjige i autorskih prava, pa da čujemo koja je to negdje tvoja poruka, tebe kao srednjoškolke i tebe kao nekog ko se bori, jel te, za bolji položaj mladih. Smatram da filmovi ne mogu zamijeniti knjige i danas je sve češće video, knjiga se pretvara u video zapise, dobra knjiga je dobar prijatelj i nažalost danas je puno nepismenih mladih gdje usvajamo sve češće i nedemokratske stavove, gdje ne razvijamo naše stavove i naša mišljenja. Dakle, čitanje je ono što će između ostalog izvesti mlade na pravi put. Šta je to što ti negdje najviše voliš da čitaš i šta je to što ti negdje poručuješ mladima, ako negdje možda nažalost i tek sada kreću sa tim, šta je to sa čim treba da počneš? Moja omiljena knjiga je knjiga Mali princ. Smatram da mi kroz čitanje i razmišljamo i mašta nam se budi i da mi kroz knjige ne možemo knjigu ne možemo doživjeti kao što doživljavamo film. Film svi pogledamo i imamo tu jednu sliku koju svi zapamtimo, dok kroz knjigu naša mašta se budi.